Na Stradunu šušur koji po svemu podsjeća na rekordnu 2019. U Hrvatskoj je trenutačno oko milijun turista, no brojke za krajnji jug za sad na prvi pogled ne izgledaju sjajno. Usporedbi s drugim županijama Dubrovačko-neretvanska prilično zaostaje. Ako brojimo noćenja u srpnju, najbolje je prošla Istarska županija sa 6,7 milijuna, dok je naša najjužnija gotovo 4,5 puta lošija. Bilježimo tek 1,5 milijuna noćenja. Direktor turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije Vladimir Bakić kaže kako usporedba ove dvije županije nije adekvatna jer je riječ o različitom broju kapaciteta. Istra čini 30% otprilike kapaciteta ukupnog hrvatskog turizma. Mi činimo oko 7,5%, dakle 4 puta veći kapacitet imaju nego mi i sasvim je logično da imaju uvijek više turista nego ih imamo mi. Inače, u našoj županiji samo u srpnju zabilježeno oko 250 tisuća dolazaka, što je, ističe Bakić, 90% bolje nego lani, no tad nam turisti praktički nisu ni mogli doći. S promjenama na globalnoj razini promijenila se i struktura gostiju koji nam stižu. U srpnju smo imali najbrojnije turiste iz Poljske i tako je već evo, od početka godine. Vrlo brojni su naravno domaći gosti, gosti iz Slovenije. Dakle, aktivne su ove bliže destinacije, odnosno bliže zemlje sa autogostima. Prilično visok broj je njemačkih turista, francuskih. Dubrovnik kao najveće turističko središte županije nije se našao na listi najboljih, to jest najposjećenijih destinacija u Hrvatskoj, bar ne među prve tri. No iz turističke zajednice kažu kako imaju razloga za zadovoljstvo. Dakle, u odnosu na prošli srpanj prošle godine, to je nekih 130% više u broju noćenja. U odnosu na 2019. to je nekih 53%. Ali ono što nas svakako veseli i budi optimizam je zadnjih 10 dana srpnja. Primjerice, evo, na 31.7. je bilo u gradu oko 18.800 gostiju, što je u odnosu na isti dan 2019. godine oko 72%. Dakle, Hrvatska je na oko 80, a Dubrovnik na 50% rezultata iz 2019. Hrnić kaže kako je to u skladu s očekivanjima, jer se donedavno čekala aktivacija britanskog tržišta. Za razliku od županije u grad su najviše dolazili Amerikanci, dok su ostalo većinom Europljani. Slijede zatim gosti iz Francuske, Njemačke, Hrvatske, Poljske, Rusije, Ukrajine itd. Ali vidimo ovo isto što je interesantno, dakle Velika Britanija se na 31.7. popela na drugo mjesto. Iz Dubrovačke turističke zajednice nadaju se da će kolovoz u brojkama nadmašiti srpanj. Kažu kako trenutačne rezervacije daju razloga za optimizam, no sve na kraju ovisi o epidemiološkoj situaciji. Hoće li naša obala ostati narančasta, bit će poznato u četvrtak kad izađe nova karta Europskog centra za kontrolu bolesti.